Kao što sam prije 15 dana i obećao, vrlo brzo smo se vratili u Bijelo polje. A kažu da uvijek rado odlazite tamo gdje vas srdačno i srčano dočekuju, a to samo govori o tome kakvi ste vi domaćini. Bijelo polje je oduvijek bilo jedan od značajnijih centara Crne Gore, jer je uvijek odisalo građanskim vrijednostima, čak i onda kada to nije bilo lako. Za Bijelo polje možemo reći da je Crna Gora u malom, jer gajanje suživota i multikulturalnosti su i one vrijednosti na kojima počiva naša država Crna Gora. Vaša škola nosi ime jedne od najznačajnijih ličnosti naše istorije, Marka Miljanova, čovjeka koji nas je učio pojmu čojstva i junaštva. A oba pojma itekako su poznata Bijelom polju. Što znači biti čovjek i što znači biti junak. Danas se ovdje nalazimo jednim izuzetno lijepim povodom. Otvaramo renoviranu fiskulturnu salu osnovne škole Marko Miljanov i govorimo o jednoj lijepoj saradnji između Ministarstva prosvjete, Ministarstva sporta i mladih i opštine Bijelo polje. Kolega Šehović je nešto više o detaljima i učešću Ministarstva prosvjete rekao. Ja ću reći da Ministarstvo sporta i mladih i da je ovo već druga sala u Bijelom polju gdje učestvuje Ministarstvo sporta i mladih i na ovaj način vlada Crne Gore u kontinuitetu pokazuje da želimo da našoj djeci omogućimo da imaju što bolje adekvatni uslovi i da se na što bezbjedniji način bave sportom. Rekao bih ovom prilikom da smo na inicijativu Ministarstva prosvjete, a prije nekoliko sedmica kolega Šehović i ja razgovarali i mislim da je to rješenje već i konačno vezano za fond za talente, da imamo priliku da naše sportiste koji ostvaruju značajne rezultate na međunarodnim takmičenjima, kao i one učenike koji su u školskom sportu ostvaruju značajne rezultate, a koji su ujedno i uspješni u školi, zajedno sa njihovim nastavnicima i nastavnicama fizičkog vaspitanja, da omogućimo da kroz fond za talente dobiju i adekvatne nagrade. Na kraju rekao bih da svi znamo koliko je važno da se djeca bave sportom, koliko je važno djecu usmjeravati ka zdravim stilovima života, koliko je važno da im ukazujemo ko treba da im budu pravi uzori. Bez obzira čime se bavite u životu, ništa kao sport ne može da vas nauči kako da cijenite vaš tim. Ništa kao sport ne može da vas nauči kako da štitite svoj tim. I ništa kao sport ne može da vas nauči kako kao pojedinac možete da doprinesete vašem timu da postižete još bolje rezultate.